Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Info Novi Grad. U nastavku pogledajte. Načelnik Semir Efendić obišao radove kod Sportsko-rekreativnog centra Zlatno polje u naselju Heroja Sokolje. U toku izgradnja pristupne saobraćajnice sa pješačkim stazama i parkingom. Potpisan ugovor za rekonstrukciju krova sportske sale u 5. gimnaziji i gimnaziji Dobrinja. Podrška natalitetu i porodici. Općina Novi Grad Sarajevo podijelila po 500 maraka za 40 višečlanih porodica. Na radost mališana mjesne zajednice Dobrinja A u ulici Rudi Čajevec izgrađeno novo dječje igralište. Posjetili smo Centar za zdravo starenje Novi Grad Sarajevo i prisustvovali jednom od časova tjelesnih vježbi. Načelnik općine Novi Grad Sarajevo Semir Efendić sa saradnicima je obišao radove na izgradnji pristupne saobraćajnice i parking prostora kod Sportsko-rekreacionog centra Zlatno polje u naselju Heroja Sokolje. Izgradnjom saobraćajnice poboljšat će se prilaz samom centru kojeg svaki dan koristi sve više i više građana, posebno mladih. Sportsko-rekreacioni centar Zlatno polje je veliki centar koji se prostire na 10 duluma zemljišta. Otvoren je prošle godine, a u njegovoj blizini je izgrađeno i dječje igralište. Izgradnjom ovog kompleksa promijenjeni su uslovi života stanovnicima ovog naselja, koje ranije nije imalo ni jedno sportsko ni dječje igralište. Ono što je bilo ostalo, a vrlo je značajno, tiče se samog pristupa ili prilaza sportskom centru, ali i još jednoj vezi sa ulicom Senada Čolića gdje postoji u regulacionom planu, ali u ranijim godinama to nije bilo riješeno. Dakle, veza jedna i sa ulicom, konkretno Safeta Zajke, ali i cijelim jednim dijelom naselja Heroja Sokolje koje će sada moći imati jednu saobraćajnu komunikaciju, dakle, između ulica Numan Pašeću Prilića i Senada Čolića. Konkretno, prvi ugovor je vrijednost 300.000 konvertibilnih maraka i on bi trebao biti završen u ovoj godini. On podrazumijeva prilaz sportskom centru Zlatno polje sa 26 parking mjesta, dakle, za sve one koji dolaze automobilom da mogu komotno ostaviti auto, parkirati i na jedan bezbjedan način prilaziti i odlaziti samom sportskom centru. U isto vrijeme radi se i oborinska odvodnja, ona ide ovom trasom ulice Senada Čolića, ali je plan da se od proljeća u narednoj građevinskoj sezoni izvrši taj spoj ulice u okviru istog sporazuma, dakle drugi ugovor otprilike vrijednosti oko 200.000 maraka će biti za spajanje sa ulicom Senada Čolića. Moram reći da dešavalo se više puta kada sam dolazio da je sportski centar pun djece, mladih, ali je blato na samom prilazu. Sa ovim će taj problem biti riješen, dakle radilo se o jednoj značajnijoj dionici saobraćajnice koja nije bila uopće asfaltirana, sada dobija i pješačku stazu, odvodnju i naravno asfaltirane parkinge. Pored toga ovdje naravno izgrađeno i dječje igralište, tako da možemo reći slobodno da su se uslovi za boravak ili život najmlađih na Sokolju u velikoj mjeri promijenili. A da su životni uslovi stanovnika naselja Heroja Sokolje postali bolji, potvrđuje nam i Nermin Hodžić, koji je stanovnik ovog naselja od 1987. godine. Što se tiče ovog projekta, pa eto, izuzetno dobro posjećeno. Djeca, omladina, što malo prije pričali smo dole, nećemo ih tražiti na ulicama, već na igralištu i tako. Znači, od velikog je značaja sam ovaj projekat koji se radi. To je za sve stanovnike iz Sokolja i Zabrđa, jer djeca iz Zabrđa dolaze tu da se opuste i igraju. Veliko je naselje i kad se spoji Zabrđe i Sokolje, onda nemaju gdje se igrati. A ovo je baš pravo za naselje i za sve građane ovog naselja. Adis Šahmanija, vijećnik općinskog vijeća Novi Grad Sarajevo i stanovnik ovog naselja, ističe da uz svu prethodnu urađenu infrastrukturu ova pristupna saobraćajnica je od velikog značaja. Ovdje imamo školu, ambulantu, imamo znači, čitav kompleks sportskih igrališta, kako za manje, tako i za veće uzraste. I ovaj prilazni put i parking prostor će da upotpuni taj sadržaj, tako da ovo je bilo jako potrebno i hvala načelniku i općinskim službama na razumijevanju. Jako veliki problem je bio, znači sam taj prašina se dizala ovim okolnim kućama je bio veliki problem, tako da sada kada završimo taj parking imat ćemo znači, sve uslove. Nihad Imamović, radnik firme Grakop koja izvodi radove, ističe da se radovi odvijaju predviđenom dinamikom. Trenutno se izvršili iskop, jedan dio iskopa,
položeni su kolektori, drenaža su urađene, sad trenutno radimo odvodnju kolektora. Sljedeći je nasip, slijedi nasip i uređenje ivičnjaka, pješačkih staza. Kraj radova je trebalo do zime da se završi asfaltira. Ono što još nedostaje ovom naselju je obdanište. Njegova izgradnja bi trebala početi u narednom periodu u neposrednoj blizini dječjeg igrališta na dijelu zemljišta koje je u vlasništvu općine. U narednom periodu na jednom dijelu zemljišta koje je u vlasništvu općine mi planiramo krenuti sa izgradnjom obdaništa. Trenutno smo pokrenuli procedure oko izmjene regulacionog plana prema Zavodu za planiranje kako bi se planirao objekat obdaništa i to je plan općine za budućnost. Govorimo o ovom području. Da, neposredno u blizini dječjeg igrališta ili između dječjeg igrališta i sportskog centra Zlatno polje. Dakle, sve u istom kompleksu, u blizini škole, mjesne zajednice, ambulante, nekako centar naselja se formira upravo ovdje. Tako će ovo mjesto biti prilika za rekreaciju i stvaranje lijepih uspomena za budućnost svih generacija. Ove sedmice potpisan je ugovor za izvođenje radova na rekonstrukciji krova sportske sale u 5. i gimnaziji Dobrinja. Tako su se stekli uslovi za uvođenje izvođača radova u posao. Inače, zgrada u kojoj su smještene ove dvije srednjoškolske ustanove izgrađena je 2011. godine, a otvorena simbolično na Dan grada Sarajeva 6. aprila iste godine. Jedna od najvećih investicija koja je završena prije 15 godina u Novom Gradu je izgradnja Dobrinske gimnazije, gdje se danas nalazi i Dobrinska i 5. gimnazija koje pohađa oko 735 učenika. Od same izgradnje objekta postojao je problem krova sportske sale koji prokišnjava i pravi mnoge probleme, a prokišnjavanje je oštetilo i parket u dvorani. Jedna od najvećih investicija koja je završena u periodu od nekih 15 godina prije, dakle, izgradnja Dobrinske gimnazije gdje se nalaze dvije škole i 5. i Dobrinska gimnazija. Zajednički su izgradili kanton i općina tada, ali nekako od početka je bio problem krova sportske dvorane ili sportske sale koji prokišnjava i on je pravio mnogo problema. Uglavnom su tu bile kante s vodom u vrijeme kada su kiše i počeo je da oštećuje i sam parket u dvorani. To je jedna od kvalitetnijih i boljih školskih sala, obzirom da je tu i sportska gimnazija, vrlo je važno da je dvorana kvalitetna. Evo, pripremljena je projektna dokumentacija za samu rekonstrukciju, vrijednost radova oko 140.000 konvertibilnih maraka i izvođač radova će u ovom periodu do zime završiti posao rekonstrukcije krova ove dvorane koji, evo, da kažem, uz sve ostalo, sve uslove koje škola ima, zaista je predstavljao jedan veliki problem u proteklim godinama. Malo je neobično da se radilo o novom objektu, a da ipak takav problem postojao relativno novom objektu, ali može se reći nekako već od same izgradnje da ta stvar sa krovom nije najbolje funkcionisala. Evo, ja se nadam, vjerujem da će nakon ove rekonstrukcije taj problem sa prokišnjavanjem sportske dvorane biti riješen i ponavljam zbog djece koja su upravo na sportskom smjeru važne da imaju najbolje moguće uslove. Sredstva za rekonstrukciju osigurali su općina i Ministarstvo obrazovanja kantona Sarajevo. Ovom prilikom se zahvaljujem na toj podršci. Evo, želim da obje škole imaju što bolje uslove za rad u narednom periodu nakon što se završi rekonstrukcija samog krova fiskulturne sale. Direktorica Deniza Tokalija istakla je da su uslovi rada u školi fantastični, a da je jedini problem pričinjava krov sportske dvorane. Što se tiče uslova rada u našoj školi, oni su fantastični. Jedini problem koji se desi u našoj školi jeste krov na sportskoj dvorani, koja je isto tako fantastična i velika i jednostavno za sportski smjer jedna od najvažnijih prostorija gdje se izvodi nastava sportskog smjera. Mi već nekoliko godina imamo jako dobru podršku od našeg ministarstva i naravno načelnika i općine Novi Grad. Znači, saniramo jedan po jedan problem, tako da u našoj školi trenutno, osim krova, hvala Bogu, drugih problema nema. Anes Bečarević je kazao da su se potpisivanjem ugovora stekli uslovi da se krene sa uvođenjem izvođača u posao. Ovaj krov je koncipiran kao jedan kosi krov sa limom, sa detaljima svjetlosnih trake. Te svjetlosne trake koriste se za uvođenje svjetlosti u krov sale i one su od samog starta vjerovatno nisu baš dobro postavljene i sad idu nove trake koje će kompletno da se postave i da se ispravi greška koja je u startu napravljena, najvjerojatnije.
Dupleks u kojem se nalaze ove dvije srednje škole se nalazi na površini od 5000 kvadratnih metara. Lijevo krilo zgrade pripada 5. a desno Dobrinskoj gimnaziji. Škole imaju isti ulaz, a u holu se stepeništem ide u jedno od krila. Oba krila imaju po 11 učionica, 4 specijalizirana kabineta za informatiku, fiziku, hemiju i biologiju. Pored ovog glavnog dijela, zgrada je pasarelom povezana sa modernom sportskom dvoranom. Sportska dvorana se prostire na 2000 kvadratnih metara, od čega 1100 metara pripada sali, a ostatak dodatnim prostorijama za profesore, ambulantu, teretanu i toalet sa tuš kabinama. Osim sportske sale, pored zgrade su i tereni za rukomet, košarku i fudbal. U općini Novi Grad Sarajevo upriličen je prijem za još 40 višečlanih porodica koji su u ovoj godini dobili blizance, treće i svako naredno dijete. Uz prigodne poklone roditeljima novorođenčadi uručena su i rješenja za dodjelu novčane podrške u iznosu od po 500 maraka. Na ovaj način općina Novi Grad Sarajevo već duži niz godina pruža podršku natalitetu i porodici. Imati porodicu s troje i više djece u današnjem vremenu izazovnije je nego ikad. Moderan život iznjedrio je mnoštvo novih financijskih i logističkih zahtjeva, umnožio mnoge obaveze porodicama po pitanju djece o kojima naše društvo i nije baš razmišljalo o višečlanim porodicama. Upravo iz razloga što Bosna i Hercegovina ne nudi sistemska rješenja u podršci porodici, njenom razvoju i natalitetu, podržava najčešće samo socijalne slučajeve. Na porodicu se ne gleda kao najvažniji ljudski resurs. Sve to je uzrokovalo da postanemo društvo koje najbrže nestaje. Općina Novi Grad Sarajevo već prije nekoliko godina prepoznala ovaj problem i postavila svoj cilj, a to je da će biti podrška višečlanim porodicama sa područja ove općine. Mi stalno govorimo, više ćemo treba povećati natalitet, ništa ne radimo na tome. Mi imamo taj projekat, imamo još projekata koji imaju posticaje za 5., za 4., 5., 6. dijete. Tako da imamo više ovih projekata gdje pomažemo majke, gdje pomažemo porodice koje su dobile nove prinove i mi ćemo to doista nastaviti. Pa onda kad dođe ona faza neka stipendiranja, pa podjela, evo rade ministarstvo udžbenika, mi opremamo učenike sa rusacima, sa priborom. Znači ima više vrsta podjela, tako da mislim da će općina Novi Grad kroz svoje budžete i dalje forsirati ovakve vrste podjela. Su doista jako korisne, za porodice posebno korisne ove vrste pomoći. Koliko god u ovim teškim vremenima kad kažemo nema posla, nema ovoga, nema onoga, koliko god vrstu pomoći dobijete, porodice su zadovoljne i zahvalne. Nemamo mi nikakvih problema s njima. Mi doista imamo odličnu saradnju sa njima, evo odavde pa dalje kad se počne ostvarivati doplatak za djecu i dalje vrste pomoći koje ova služba daje. Elma Kadrić-Čehović, jedna od majki sa troje djece, istakla je veliki značaj podrške koju porodice sa više djece dobiju od općine. Novčana pomoć naročito je važna u početnom periodu kada se beba rodi i kada je potrebno puno toga nabaviti za novorođenče. Znači, pogotovo u početnim prvim danima sa bebom, znači tekako jer je danas sve zaista poskupljalo, tako da ovo što općina dodjeljuje zaista je od velike važnosti za nas. Ako je najbolje što općina Novi Grad radi, onda trebaju svi da se ugledaju na to, jer majkama je zaista i podrška i pomoć potrebna, pogotovo u tim prvim danima, tako da ovo je super što se organizuje na ovaj način isto tako. Aida Žilić-Bekto također je dobila treće dijete. Kaže da podrška svima puno znači u vrijeme inflacije i kada je sve skupo. Mislim da nam svima mnogo znači vrijeme inflacije, sve je skupo, imam dvoje djece i znam koliko je odnosno prvo dijete sada sve već puno skuplje, mnogo nam znači. Ja ovim prilikom želim zahvaliti našem načelniku, opštini, upravi, zaista hvala im što misle posebno na porodice višečlane koji ima mnogo djece, 3+ porodice, zaista mnogo znači, naravno. Ovog puta 6 porodica dobilo je blizance, 27 treće, 4 porodice četvrto, 2 peto i 1 8. dijete. Iz općinskog budžeta na godišnjem nivou za ove porodice je izdvojeno 120.000 konvertibilnih maraka.
Općina Novi Grad Sarajevo podržava rad institucija koje su usmjerene na rad s najosjetljivijim kategorijama društva. Jedna od njih je Odgojni centar kantona Sarajevo, s kojim je potpisan ugovor o realizaciji finansijskih sredstava u iznosu od 5.000 maraka. Ugovor su potpisali pomoćnik načelnika općine Novi Grad Sarajevo za boračka pitanja, rad, socijalna pitanja i zdravstvo Tajib Delalić i direktor Odgojnog centra kantona Sarajevo Mithat Kerla. Kantonalna javna ustanova Odgojni centar kanton Sarajevo osnovan je 2005. godine. Nakon osnivanja nalazi se na 3 lokacije u gradu Sarajevo, prvobitno na lokalitetu Pofalića, zatim Hotonj, da bi od 2012. godine od Ministarstva za rad, socijalnu politiku, raseljena lice i izbjeglice kantona Sarajevo na raspolaganje dobio novoizgrađeni objekat u ulici Jukićeva, gdje se centar i danas nalazi. Od 2013. godine u sklopu centra egzistira i dislocirana služba za zbrinjavanje djece u stanju potrebe. U periodu od 2005. do 2016. godine centar je nosio naziv Disciplinski centar za maloljetnike, a od 2016. godine posluje pod nazivom Odgojni centar kantona Sarajevo. Osnovni cilj ove ustanove jeste da se interdisciplinarnim radom razvija model identifikacije i rane intervencije pri pojavi oblika društveno neprihvatljivog ponašanja djeteta maloljetnika. Pored toga, cilj je da se svakom djetetu maloljetniku pruži jednaka šansa za odgovarajući proces socijalizacije u svrhu formiranja zrele ličnosti koja će postati ravnopravan i produktivan član društva. Odgojni centar se upravo kroz svoju primarnu djelatnost bavi izvršenjem sankcija kada su u pitanju malodobni prekršioci zakona, dakle malodobni prekršioci, odnosno počinioci krivičnih dijela, tako da mi u svom radu imamo potrebu zaista za značajnijim finansijskim sredstvima u smislu obezbeđivanja uslova za rad same ustanove. Pored toga što smo organ izvršenja sankcija, mi smo u svom osnovnoj djelatnosti, bavimo se primarnim radom, mi to u kantonu Sarajevo smo jedina ustanova koja se bavi sekundarnom prevencijom, dakle individualno sa korisnicima, također imamo i službu za zbrinjavanje djece u stanju socijalne potrebe i sve to zaista iziskuje značajna finansijska sredstva. Kanton zaista prepoznaje ovu djelatnost i daje velika sredstva, ali svakako dobro dođu i podrška određenih općina, a općina Novi Grad je jedna od onih koja svake godine prepoznaje potrebu za određenim sredstvima i dodjeljuje nam određena sredstva koja mi upotrijebimo upravo kao što je i rekao pomoćnik taj u smislu obezbeđenja odgovarajuće opreme i stvaranja što boljih uslova života i rada same ustanove, jer evo još jednom naglašavam, radi se o maloljetnicima, radi se o djeci i sigurno da svi kao društvo moramo tu pokazati poseban senzibilitet. Zahvaljujem se općini Novi Grad koja je prepoznala ove naše potrebe, koja nam je dodijelila, evo već čitav niz godina u kontinuitetu dodjeljuje sredstva i izražavam još jednom potrebu da se zaista u ime ustanove zahvalim i poželim uspješan rad općini Novi Grad. Tajib Delalić istakao je da su ovakve ustanove prijeko potrebne, te da se ustanovama ovakvog karaktera mora pomagati. Da napomenem da ovaj projekat živi već duži niz godina, da mi pojedine kantonalne organizacije ili javne ustanove pomažemo, to jest pomažemo njih zato što oni vode računa, vode brigu o građanima sa područja općine Novi Grad. Mi nemamo takvih ustanova, pa da kažemo imamo svoje općinske, nego imamo kantonalne i naši klijenti ili naši građani koriste njihove usluge. Pored ovoga imamo i porodiljsko savjetovalište, čini mi se gerontološki centar i SOS, dječja sela u Bosni i Hercegovini, koje pomažemo. Vizija odgojnog centra je da okruženje koje pruža mogućnost da se problemu djeci sa poremećajem u ponašanju obraća na način da su prihvaćena i da im je pružena odgovarajuća podrška, putem koje su usmjerene u pravcu razvoja socijalizovane ličnosti i funkcionalnog člana društvene zajednice.
Na radost najmlađih stanovnika mjesne zajednice Dobrinja A i njihovih roditelja, ozvaničen je završetak radova na izgradnji novog dječjeg igrališta u ulici Rudi Čajavec. Dječaci i djevojčice aerodromskog naselja dobili su prelijepo mjesto za igru i druženje, gdje će moći slobodno vrijeme koristiti na najbolji mogući način. Na mjestu novoizgrađenog igrališta nekad ranije je bilo igralište, ali je iz nepoznatih razloga mobilijar nestao, te više od 10 godina tu nije bilo nikakvog mobilijara. Nadležna služba općine Novi Grad Sarajevo je pripremila i realizirala projekat, a vrijednost radova je oko 120.000 konvertibilnih maraka. Priliku prvi da probaju moderni mobilijar imali su mališani iz vrtića Srećica. Oni su uživali spuštajući se niz tobogan, kao i na ostalim spravama za igru. Ja se zovem Emin i ovo mi je najdraže igralište koje nisam već vidio godinama. Ja sam Danin i dolazim iz vrtića Srećice i volim ići u vrtić što se otvorio ovaj novi parkić. Ja sam Madijan Delić, imam 5,5 godina, idem u vrtić Srećiću i ovaj mi se park jako sviđa. Hoćeš dolaziti sa drugarima i drugaricama da se igraš? Da. Sretan mi je što se napravio ovaj park. Blizu živim. Hoćeš dolaziti da se igraš sa drugarima i drugaricama? Igram sa drugarima i drugaricama. Zovem se Lamija i prozivam se Čopa. Tobogan Juja i stepenice i klackalca. Hoćeš dolaziti sa drugarima da se igraš? Sada će mališanima biti na dohvat ruke i mjesto za igru i zabavu, ali će to olakšati i samim roditeljima koji su u proteklom periodu svoju djecu morali voditi u obližnje parkove. Mirela Ražanica, majka 4 djece, kaže da je ovo najsretniji dan za njihovu djecu. Nama je park koji svaki u aerodromskom naselju jako bitan, pošto je, inače imamo jako mnogo djece, prvenstveno mi imamo 4 i vjerujte, baš nam je, pogotovo novi ovi parkovi, da se djeca, gdje ima više sadržaja gdje se djeca mogu igrati, tako da nam je naravno jako bitno da ne moramo dalje ići, predivno, zaista, baš predivno. Dječaci i djevojčice družili su se i sa načelnikom općine Novi Grad Sarajevo Semirom Efendićem, koji je obišao novoizgrađeno igralište i ozvaničio završetak njegove izgradnje, zajedno sa saradnicima, članovima savjeta mjesne zajednice, a obilasku je prisustvovala i vijećnica u općinskom vijeću Novi Grad Sarajevo, Aida Ožegović. Načelnik Semir Efendić istakao je da je značajno da ovaj dio aerodromskog naselja ima novo dječje igralište. Nekad davno tu je postojalo igralište koje je umeđu vremenu nestalo više od 10 godina, dakle tu nije bilo nikakvog mobilijara. Naša služba pripremila je projekat i realizovala izgradnju ovog novog dječjeg igrališta. Vrijednost radova je bila oko 120.000 konvertibilnih maraka i značajno za ovaj dio aerodromskog naselja ili općine Novi Grad da imamo novo dječje igralište. Poznato je da smo mi velika općina, da imamo više od 100 dječjih sportskih igrališta. To je zaista veliki broj. Pojavljuje se i značajan problem samog održavanja, čuvanja. Većina novih igrališta gradi se sa ogradom i ona je predmet na neki način devastacija, vandalizma i tako dalje, pa evo ovim putem pozivam građane koji žive u neposrednoj blizini da to čuvaju, članove savjeta mjesnih zajednica, roditelje da to prate, da nas pravovremeno informišu, obavještavaju policiju, a mi razvijamo jedan projekat kroz koji bi trebali video nadzorom pokriti sva ili većinu igrališta na prostoru općine Novi Grad. Znamo da je za život svake porodice, posebno porodica koje imaju djecu mladih, važno da imaju taj lijep, ugodan ambijent za život i mi nekako se trudimo da u tom smislu prednjačimo kao općina, da imamo i velike sportsko-rekreacione zone, ali i u samim naseljima u neposrednoj blizini zgrada gdje ljudi faktički svakodnevno mogu da koriste ta igrališta. Ovo je jedno od njih sa novim standardiziranim mobilijarom i nastojimo da su sva koja nova gradimo takva. Još jedan manji broj ostao je starih igrališta. Ovo kao i većinu drugih igrališta trebalo bi da održava preduzeće Park, dakle kantonalno javno komunalno preduzeće. Nadam se da će to raditi na najefikasniji mogući način. Evo, želim svima koji žive u neposrednoj blizini da provedu lijepe trenutke i uživaju na ovom igralištu.
Mirsada Arnaut, predsjednica Savjeta mjesnih zajednica Dobrinja A, naglasila je značaj izgradnje ovog igrališta jer se radi o obnovi najstarijeg igrališta koji je nekad ranije postojao. Ovo igralište predstavlja jednu veliku značaj jer se radi o jednom najstarijem igralištu koje je nekada puno prije bilo ovdje. Imamo dosta starosjedilaca koji su na tome insistirali, ukazivali na to. Savjet mjesne zajednice kao u ime građana dao je maksimalnu svoju podršku u svemu tome, u inicijativama. Stavili smo to u prijedloge naravno za investicije za 2023. u saradnji sa službom za investicije i njihovim odgovornim licima. Došli smo i do ovoga dana da se napravi ovo igralište, da se ta ostvari želja. Nadam se da će biti i okolo igrališta sređen taj ambijent, da sad ne bude jedno sređeno, a jedno da nije, da ne ugrožava i da će nam puno djeca ovome uživati. Molila bi sada da se iznađe neki način kako ćemo upozoriti i dati pravila neka korištenja svakog igrališta, da ne bude svako malo, da se mora nešto popravljati, da svi budemo na neki način dobri domaćini, jer to je sve nekako naše i da svi građani postanu aktivni građani, da i oni javljaju sve što vide, anomalije i ostale stvari, da spriječimo, da se uništava nešto do čega teško dolazimo, uvijek nedostaje neka sredstva dodatna, pa tako da je svaki pomak značajan. Mnogo je razloga za postojanje dječjeg igrališta, ali je najvažniji naravno razlog da je dječja igra zabavna. U bilo kojoj dobi dijete će se dobro zabaviti i provesti vrijeme na najbolji mogući način. Iako je starenje prirodan biološki proces, posljedicama koje isti donosi možemo se oduprijeti održavajući zdravlje i tjelesnu aktivnost. Istraživanja pokazuju da osobe treće životne dobi koje ostaju tjelesno aktivne imaju manje zdravstvenih tegoba nego što bi odgovaralo njihovim godinama. A u Centru za zdravo starenje Novi Grad redovno se organizuju termini za treninge sa različitim vježbama. Jedno je prisustvovala i naša ekipa, pa pogledajte kako to izgleda. Poznato je da redovna tjelesna aktivnost može doprinijeti mnogim pozitivnim promjenama i boljem funkcioniranju organizma u bilo kojem životnom razdoblju. Starije bi osobe dnevno trebale biti aktivne najmanje 30 minuta. Vježbe za treću životnu dob su veoma važne u njihovim godinama, jer oni trebaju da izađu iz kuće što više, da rade vježbe, da bi održali mišićnu funkciju, ojačali kosti, ravnotežu. Mi u centru imamo vježbe za gornje ekstremitete, donje ekstremitete, vježbe ravnoteže, vježbe disanja koje njima pomažu u svakodnevnom životu, olakšavaju neke potrebe. A u Centru za zdravo starenje Novi Grad Sarajevo realiziraju se 22 radionice koje su podijeljene u 4 kategorije – zdravstvenog, edukativnog, kreativnog i zabavnog karaktera, tako da svi članovi mogu pronaći nešto što vole i u tome istinski uživati. Pa meni centar puno znači. Ja sam ovdje našla ono što nisam imala u kući. Društvo, da učim, da vježbam, da nešto kreativno radimo. Družimo se, hodamo, mislim sve najbolje. I za centar, i za ove koji nas vode, Selma, Amila i Emir, i za članove normalno, koji su ovdje. Puno mi znači dolazak u ovaj centar, ima već 2 godine kako sam se učlanila i kako dolazim, puno mi je sadržajniji dan, ispunjen i fizički i psihički. Imamo ovdje razne aktivnosti i možemo iskazati svaka koja je za nešto više ima dara i sposobnosti. Razne sekcije, onda vježbe ove fizikalne, zatim muzička sekcija. Tu se baš razonodimo, družimo, pijemo kafu, pričamo i puno nam znači ovaj centar i ovo druženje. Pa ja mislim da je ovo jako bitno za sve generacije, pogotovo za starije, što je obdanište za djecu, a ja u suštini ovo zovem obdanište za starije, jer ja to tako doživljavam. Ovdje sam da se družim, da se igram, da učim ako hoću, ako neću ne moram, da pjevam. Jednu od najvećih prekretnica u životu za mnoge predstavlja odlazak u penziju. Bitan dio razmišljanja o starosti nije samo vezan za visinu penzije, već i za način na koji će se provoditi taj dio života. Da penzionerski život može da bude prelijepo i uzbudljivo životno doba pokazuju članovi Centra za zdravo starenje. Veoma je važna uloga centara, jer ona zarad njihovog psihičkog stanja, depresije, pogotovo vježbe utječu i na depresiju, luči se hormon sreće,
Znači, samo da su u društvu, da nisu zatvoreni u kući, da nisu sami. Svaka aktivnost, kako hoće li uraditi pravilno vježbe, neće li uraditi pravilno vježbu, nije važno toliko. Samo je važno da izađu, da rade, da su pokretu. Svaka je osoba bez obzira na dob sposobna za određenu vrstu tjelesne aktivnosti. Bilo koja od aktivnosti, ukoliko se izvodi kako treba, na neki način poboljšava zdravlje, kako fizičko, tako i mentalno. I za kraj nastojte izabrati onaj sadržaj koji nećete obavljati kao obavezu, već kao istinsko zadovoljstvo. Poštovani gledaoci, Info Novi Grad je završen. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.